Kako gledate na ove poruke predsjednika Republike na neki način je dao potporu premijeru vezano i za ovaj rad DORH-a? Ne, dakle ja to nisam protumačio kao potporu ovome premijeru i ovoj vladi i ovoj većini ili bilo čemu što ima veze dakle sa trenutnim stanjem. Mislim da je to njegov stav o tome kako stvari treba sustavno riješiti, neovisno o tome koja je vlada i koja većina. I taj njegov stav mi je bio poznat i prije. Nije ga možda javno iznosio na ovakav način, ali mi je poznat i prije. Međutim, nismo promijenili odredbe zakona o vladi kad smo bili na vlasti, pa onda nema potrebe da se o tome dodatno očituje. Vjerovatno ni ova većina da se ne bi izložila kritikama da u stvari sami sebe štite, neće to napraviti. Ali to je moja procjena, sad ne znam što će se događati u budućnosti.